Pjesme u noći, 13. rujna. Jer kad je ovo u vama i množi se, neće vas ostaviti lijene niti bez ploda u poznanju gospodina našega Isusa Krista. Jer vam se tako obilno dopusti ulazak u vječno carstvo gospodina našega i spasa Isusa Krista. 2. Petrova 1, reci 8. i 11. Komentar. Sav Boži narod, svi koji su začeti Svetim Duhom, inspirirani su očevim duhom, duhom ljubavi, duhom pravde i lojalnosti. Međutim, kako je po pitanju stupnja izobilovanja, ta ljubav koju imamo, prožima li ona sve sfere života? Ako taj duh gospodnji izobiluje u nama, on će onda utjecati na naš posao, naše opuštanje, na naše domove, naše radionice, naše kuhinje, naše blagovaonice, naše spavače sobe, na same naše misli. Ono što se zahtjeva od onih kojima će se obilno dopustiti ulazak u Mesijansko kraljevstvo kao članovima klase nevjeste, jeste ta izobilna ljubav, sve prožimajući utjecaj našeg gospodina u njihovim životima i svim područjima života. Ponovno čitamo tekst. Jer kad je ovo u vama i množi se, neće vas ostaviti lijene niti bez ploda u poznanju gospodina našega Isusa Krista. Jer vam se tako obilno dopusti ulazak u vječno carstvo gospodina našega i spasa Isusa Krista. 2. Petrova 1, reci 8 i 11. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 1. Ostani duše nebeski sa svjetlom i utjehom svom, budi nam čuvar naš vodič nad svakom mišlju korakom. Birati tvoj put, usadi sveti strah u nas, da nikad ne odstupimo. Vodi nas svetim putem tim, da bismo ostali s Bogom. Vodi nas u Kristu putu, samo njegovim pašnjakom. Slava Bogu za sve što da, hvalite ga sva stvorenja.